Dobro jutro, dame i gospodo. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas na našoj 4. konferenciji Održivost poslovanja uz ESG načela i na 3. dodjeli nagrada ESG Champion koji AmCham organizira u suradnji sa kućom Kearney. Za početak posebno bih pozdravila i naše današnje uzvanike. Doista mi je drago da je velik broj predstavnika institucija danas s nama, prije svega gospođu Zrinku Ujević, voditeljicu predstavništva Europske komisije u Republici Hrvatskoj. Dobro nam došli. S nama je i gospođa Tanja Radić-Lakoš, državna tajnica u Ministarstvu zaštite okoliša i zelene tranzicije. Gospodina Vicka Mardešića, ravnatelja Uprave za upravljanje operativnim programima EU u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Gospođa Ana Zorić, ravnateljica Uprave za gospodarstvo i financijski sustav Ministarstva financija. A s njom je i gospodin Luka Kevešević, također iz Ministarstva financija, i hvala lijepo što ste nam se pridružili. Gospođa Anita Zirdum, ravnateljica Uprave za rad i zaštitu na radu Ministarstva rada i mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Te ispred diplomatskog zbora i hvala lijepo što ste nam se pridružili i što nas pratite, njezina ekscelencija Wendy Dorman-Smith, veleposlanica Irske. Njezina ekscelencija Beatrice Scher, veleposlanica Švicarske konfederacije u Hrvatskoj. Te Julija Marija Tiefengraber, zamjenica austrijskog veleposlanika. Ovogodišnja konferencija posvećena je promjenama koje donosi Omnibus paket. Svi znamo da se od Draghijevog reporta mnogo toga razgovaralo, komentiralo, traže se rješenja kako unaprijediti europsku konkurentnost i Omnibus paket je ono što bi trebalo pomoći i olakšati gospodarstvu vezano uz okoliš i sve druge ESG kriterije. Dakle, u provedbi ključnih europskih direktiva poput korporativnog izvještavanja održivosti, direktive o dubinskoj analizi korporativne održivosti te uredbe o EU taksonomiji za održivo financiranje. To su teme koje već sada utječu na naš regulatorni okvir, na poslovne prakse, ali isto tako i teme koje će utjecati i na konkurentnost i održivost gospodarstva i u budućnosti. Ovom prilikom htjela bih zahvaliti i našim sponzorima, to su srebrni sponzor konferencije Telemach Hrvatska, hvala puno na potpori, sponzorima konferencije Arena Hospitality i EON Hrvatska, također zahvaljujem i ove godine što ste s nama, te isto tako našem dugogodišnjem partneru konferencije Philip Morris International. Hvala još jednom. Posebno mi je drago što ćemo danas ne samo razgovarati o ovim temama, o tome što hrvatska poduzeća rade da postignu održivost, nego ćemo isto tako i istaknuti one koje prednjače u najboljim praksama. Dakle, dodijelit ćemo nagradu AmCham and Kearney ESG Champion za proteklu godinu. Istraživanje daje doista vrijedan uvid u to kako hrvatske tvrtke pristupaju implementaciji ESG načela, koje dobre prakse već postoje, ali isto tako i sa kakvim izazovima se susreću. Kroz današnja predavanja koje je Tomislav već najavio, kroz panel raspravu imat ćemo prilike čuti različite perspektive od poslovnih lidera do stručnjaka koje oblikuju i regulatorni i financijski okvir. Pretpostavljam da će i današnja rasprava otvoriti i prostor i za nova rješenja, za inspiraciju, da ćemo svi nekako otići sa novim saznanjima i idejama što napraviti da budemo u ovom dijelu još uspješniji. Ja vam se zahvaljujem svima na dolasku, a posebno zahvaljujem i našim današnjim govornicima što će s nama podijeliti i svoja razmišljanja i svoje znanje. Hvala vam lijepo.
Dobro jutro svima. Dragi članovi, dragi prijatelji EMČEM-a, veliko je zadovoljstvo pozdraviti vas u svoje osobno ime ispred Vijeća upravitelja na evo još jednoj 4. tradicionalnoj konferenciji o ESG-u, na koji način implementiramo, šta nas očekuje od zdravstvenih, zakonodavnih, ja sam u zdravstvu pa mi je zdravstvo stalno na pameti, ali mi u zdravstvu isto smo okrenuti prema ESG-u. Znači šta nas očekuje od zakonodavnih promjena, na koji način će to osnažiti naša poduzeća, na koji način ćemo surađivati i dalje. EMČEM danas okuplja preko 360 članica i naša radna skupina koja se bavi ovom temom je izuzetno aktivna. Na tome se zahvaljujemo i svim vama koji to potičete i sudjelujete u radu, u izmjeni iskustava. Kao što smo već danas čuli, jedna od tema će biti promjene u zakonodavstvu i učinak na naše poslovanje i na koji način možemo osnažiti naše gospodarstvo. I zaista nas veseli naše nagradu koju ćemo dati, znači EMČEM Croatia Kearney ESG Champion 2025. za zaista članice koje se ističu i provode ESG načela u praksi i postavljaju standarde izvrsnosti u održivom poslovanju. Ja vam želim ugodnu konferenciju. Hvala lijepo. Dobar dan, poštovane dame i gospode, dragi kolege, draga Andreja, dragi kolege iz EMČEM-a, iz tijela državne uprave, iz raznih ministarstava, iz veleposlanstava. Sve vas srdačno pozdravljamo u ime predstavništva Europske komisije. Današnja konferencija bavi se vizijom koja spaja dva ključna pojma našeg vremena. Spaja održivost i konkurentnost. Ta dva pojma, premda izgledaju različita, u srcu politike Europske unije postoji jedno, a to je da održiva Europa može biti samo konkurentna Europa, a konkurentna Europa mora biti održiva. Upravo je u tom duhu nastao Omnibus paket mjera koji predstavlja budućnost održivosti i rasterećenja poslovanja. Zato još jednom hvala našim domaćinima iz EMČEM-a na prilici da o ovome razgovaramo s Hrvatskom poslovnom zajednicom danas na ovoj vašoj konferenciji. Živimo u vremenu u kojem se globalni izazovi zaista jako brzo gomilaju. Tu su klimatske promjene, energetski izazovi, geopolitičke napetosti i ratovi oko nas, brze tehnološke promjene, sve traži ovo od nas i brže odgovore i promišljene odgovore. Naša je predsjednica nedavno rekla da moramo djelovati brzo, jer izazovi koje sam vam spomenula i neizvjesnosti stalno se povećavaju, stalno rastu. I to je zapravo naša ideja vodilja u razdoblju pred nama. Naravno i u ekonomskom smislu niz je razloga zašto komisija daje prednost jednostavnim pravilima i predvidljivosti za europsko gospodarstvo. Naša je strateška odrednica zaista važna i temeljna, a to je da sve ovo možemo postići samo ako radimo zajedno, ujedinjeno i samo tako možemo odgovoriti na sve ove izazove koje sam nabrojala. Zato Europska komisija radi na poboljšanju konkurentnosti našeg gospodarstva, ali istovremeno i na učvršćivanju pozicije Europske unije u globalnim odnosima. Sve to u skladu s našim zelenim planom od kojeg nismo odustali. Naš je cilj zadržati visoke standarde uz manji administrativni trošak za naša poduzeća. Kako bi ojačali svoju konkurentsku poziciju i u skladu s izvješćem Marija Dragija, koji je spomenuti ranije, počeli smo s bržim i opsežnim procesom pojednostavljenja regulative. Želimo učiniti poslovanje bržim, lakšim i učinkovitijim. Cilj nam je da poduzeća manje vremena troše na papirologiju, više na inovacije, ulaganje i rast. Zato smo od početka ove godine predstavili 6 omnibus paketa i niz drugih inicijativa koji smanjuju administrativne troškove i prema našim procjenama mogu omogućiti uštedu od čak 8,6 milijardi eura. To predstavlja petinu ukupnog cilja od 37,5 milijardi eura uštede na administrativnim troškovima godišnja za sva naša poduzeća, a koja se planiraju ostvariti do kraja mandata ove komisije. Naš je cilj smanjiti administrativni trošak za poduzeća za 25%, a za mala i srednja 35%. Međutim, ovo je zaista jedan horizontalni napor, a ne izolirani set mjera. Današnji paketi predlažu smanjenja administrativnog tereta na nekoliko područja
investicijskog programa, poljoprivrede, malih i srednjih poduzeća, ali jednako tako jako važno, recimo, obrane. Ukratko, manje nepotrebnog izvještavanja, jasniji standardi, brža provedba. Slijedom konzultacija sa dionicima i u skladu spomenutog izvješća Marija Dragija, područje održivih financija prepoznali smo kao prioritet. Zato naš prvi omnibus paket bavi se smanjenjem i pojednostavljenjem zahtjeva za izvještavanje o poduzeća održivosti. Signali sa tržišta više su nego jasni. 60% poduzetnika vidi regulaciju kao prepreku investicijama. 55% malih i srednjih poduzeća vidi regulativu i administraciju kao najveće prepreke. A upravo su ova mala i srednja poduzeća srce našeg gospodarstva i motor rasta u Europskoj uniji. Poduzetnicima nije potrebna birokracija, nego više prostora za inovacije. Uklanjanjem nepotrebnih opterećenja omogućavamo im da se usmjere na ono što najbolje rade, a to je stvaranje dodane vrijednosti, zapošljavanje, razvoj novih rješenja. U isto vrijeme, naravno, nismo zaboravili našu borbu sa klimatskim promjenama. Čvrsto zadržavamo našu stratešku odrednicu. Naš izbor nije samo rast, već otporan, kružni i održiv rast. Rast se ne mjeri samo profitom, nego i njegovim učinkom na ljude, na okoliš, na buduće generacije. Ovo je naša poruka investitorima. Kvaliteta rasta je presudna. Predložene izmjene usmjerene su prije svega na velike kompanije koje imaju najveći utjecaj na okoliš i na društvo, dok se manjima omogućuje fleksibilnost i dobrovoljno izvještavanje. Prijedlog je da se smanji obuhvat poduzeća koji moraju izvještavati prema direktivi o korporativnom izvještavanju održivosti za oko 80%. Kako bi se olakšalo izvještavanje za male poduzetnike, Komisija je u srpnju usvojila preporuku o dobrovoljnom izvještavanju održivosti za mala i srednja poduzeća. To će pomoći poduzećima koje nisu obuhvaćena navedenom direktivom da odgovore na specifične zahtjeve za informacijama o održivosti koje primaju od velikih financijskih institucija i poduzeća, čime se smanjuje takozvani efekt prelijevanja obaveza. Europski parlament i vijeće već su u travnju odobrili direktivu Stop the Clock, čime je odgođen datum primjene zahtjeva za održivim izvješćivanjem za poduzeća drugog i trećeg vala za 2 godine. To je poslovnom sektoru donijelo potrebnu sigurnost. Trenutno su u tijeku pregovori o sadržajnom dijelu našeg prijedloga. Nadamo se dogovoru s Europskim parlamentom i to još ovoga tjedna, 13. studenog, jer je naš cilj zapravo zajednički. Jednostavnije, jasnije i proporcionalnije obaveze. Paralelno, Komisija provodi daljnji rad na reviziji relevantnih akata druge razine radi pojednostavljenja europskih standarda za izvješćivanje održivosti. U praksi to znači manje dupliciranja, jasnije definicije i fokus na materijalne teme. Oko taksonomije par riječi. Omnibus prijedlog predviđa da objava podataka prema taksonomiji postane dobrovoljna za širi skup poduzeća. Ujedno štiti mala i srednja poduzeća od prekomjernih zahtjeva za informacijama o održivosti koja primaju kada su uključena u vrijednosne lance većih poduzeća ili od financijskih institucija. Pojednostavljenjem uredbe o taksonomiji Komisija je u srpnju uvela prag materijalnosti koje oslobađa poduzeća od procjene aktivnosti koje nisu važne za njihovo poslovanje, dok su financijske institucije dobile jasnije okvir za izvještavanje. Broj podataka koje tvrtke moraju prijavljivati smanjen je sa 64% kod nefinancijskih, odnosno 89% kod financijskih institucija, a smanjena je i složenost kriterija, ne čini značajnu štetu, što olakšava primjenu pravila bez kompromisa po okoliš. Sve to čini sustav preglednim, transparentnim, a podatke korisnima i usporedivima. Sada radimo na provedbi sveobuhvatnije revizije tehničkih kriterija Europske unije o taksonomiji s ciljem poboljšanja njihove primjenjivosti i usporedivosti te daljnjeg smanjenja opterećenja. Ta revizija planirana je za 2026. godinu. Radimo i na reviziji uredbe o objavi podataka o održivim financijama,
Očekuje se da će ta revizija smanjiti određene zahtjeve za objavu podataka i znatno pojednostaviti obaveze financijskih subjekata koji moraju izvještavati. Mehanizam za ugljičnu prilagodbu na granicama možda je najbolji primjer onoga što želimo postići pojednostavljenjem. Krajem listopada usvojene su promjene u ovom mehanizmu. Izmjenama se povećava učinkovitost u sprječavanju ugljičnog otiska, uz istovremeno smanjenje opterećenja za male uvoznike i izvoznike. Ključni element paketa je novi prag izuzeća 50 tona za sirovine obuhvaćene mehanizmom. Ova mjera treba biti takva da će izuzeti otprilike preko 180.000 izvoznika, uglavnom malih i srednjih poduzeća te pojedinaca, dok će njome i dalje biti obuhvaćeno 99% emisija u okviru primjene ovog mehanizma. Zato ona poduzeća koja ostaju u sustavu, odnosno koja će biti obuhvaćena ovom uredbom, smanjuju svoje regulatorno opterećenje i administrativno opterećenje. Na ovom primjeru jasno vidimo kako je moguće zadržati visoke zelene standarde uz drastično pojednostavljenje sustava. Dakle, standardi ostaju, od njih ne odstupamo, a postupci se olakšavaju. I upravo je to bit ovog mehanizma i ovog postupka. Za kraj htjela bih naglasiti 3 stvari. Prvo, unatoč pojednostavljenju pravila o održivom izvještavanju, Europska komisija ne odustaje od zelenih ciljeva. Pojednostavljenjem pravila pomažemo u postizanju, a ne u ometanju naših gospodarskih, socijalnih, okolišnih i sigurnosnih ciljeva. Riječ je o postizanju ciljeva na pametniji i na manje opterećujući način za poslovnu zajednicu. Na taj način održivost postaje strateška prednost, a ne dodatno administrativno opterećenje. To je poruka i za mala i za velika poduzeća. Drugo, pojednostavljenje propisa nije jednokratan napor. Čeka nas još jako puno posla na izradi propisa, još puno dijaloga, razgovora, usaglašavanja sa svim dionicima u ovom procesu. Komisija uzorno radi i na brojnim drugim područjima, kao što su oporezivanje, energenti, inovacija, smanjenje opterećenja za naše građane. Svi oni dijele istu filozofiju, manje složenosti, više učinkovitosti. I treće, za sami kraj, moram naglasiti nešto očito. Propisi su dobri samo ukoliko se provode. Pojednostavljenje i provedba zato moraju ići ruku pod ruku. A ovdje očekujemo podršku svih vas. Hvala vam na pozivu, hvala vam na otvorenoj raspravi, na iskustvima i inspiraciji, kao što je rekla Andrea. Želim uspješnu konferenciju i čestitam budućem ESG šampionu 2025. godinu. Hvala vam. Hvala lijepo i dobrodošlica našim panelistima. Gospođa Ujević je zapravo već puno toga u uvodu rekla. Nadam se da ćemo sada još malo detaljnije prodiskutirati i perspektivu hrvatske vlade, Ministarstva financija koje je uključeno u procese kao i samog biznisa. Gospođo Zorić, rekli smo da je zapravo do omnibusa došlo iz namjere da se procesi pojednostave, da Europa bude konkurentnija, da se smanji opterećenje koje zapravo vrlo detaljno izvještavanje ima na kompanije. Što sad konkretno omnibus znači za obveznike izvještavanja i kako će to utjecati na lanac opskrbe, posebno za recimo mala i mikropoduzeća? Pa čuli ste već najavu gospođe Ujević. Cilj je značajno rasterećenje, zato što kada se krenulo u stvari sa implementacijom direktive o korporativnom izvještavanju o održivosti, bilo je dosta priče o tome, odnosno rasprava o tome jesu li pravila koja su postavljena, koja su nedvojbeno donijela određene iskorake, dovela do toga da je izvještavanje o održivosti
opterećujuće za poduzetnike, a ne samo da je opterećujuće nego i zaista za male i srednje poduzetnike i dosta košta i kako nije jednako bilo, nije bio jednak način postupanja u svim državama članicama Europske unije, zaista smo došli u poziciju da ne mogu svi osigurati svojim poduzetnicima ni dovoljnu podršku. Europska komisija, ova trenutna Europska komisija je još prošle godine u ovo vrijeme, odnosno početkom prosinca kada je predstavljala program svoga rada, najavila u stvari da će doći do tog jednog značajnijeg rasterećenja. Republika Hrvatska je što se tiče pripreme naših poduzetnika za izvještavanje o održivosti, moram reći, zaista bila u skladu sa rokovima koje je Europska komisija postavila ranije. Sve smo prenijeli na vrijeme, pa smo tako još prošle godine u srpnju u naše zakonodavstvo prenijeli direktivu o korporativnom izvještavanju o održivosti, uskladili naš zakon o reviziji, donijeli zakon o računovodstvu, objavili smo popise poduzetnika koji trebaju izvještavati o održivosti po krugovima, najavili smo onima koji su trebali ući u ovaj drugi krug izvještavanja o održivosti u 2025. godini i upravo se u ovoj godini trebalo dogoditi taj najznačajniji iskorak. Zašto? Zato što je krug obveznika izvještavanja o održivosti se trebao proširiti na sve velike poduzetnike. To bi značilo da bi mi u Republici Hrvatskoj, da je došlo do proširenja toga kruga, bi imali i novih 500 obveznika izvještavanja o održivosti. Kada se tome dodaju i oni koji su trebali o održivosti izvještavati u lancu vrijednosti, onda bismo došli do značajnog povećanja. Što je srž izvještavanja o održivosti donosila? Donosila je transparentnost poslovanja i mogućnost uspoređivanja različitih poduzetnika i uvijek smo to naglašavali da je u stvari oni koji su u svoje poslovanje uključili elemente održivosti su zaista imali jednu značajnu prednost i u vidu transparentnosti, ali i u vidu i njihove, bili su i nekako i poželjniji partner za poslovanje. Tu je naravno bilo i najveći naglasak je bio na ovaj okolišni aspekt, ali nisu zanemarivi niti društveni i učinci upravljanja. Međutim, činjenica je bila da kada se krenulo raditi na pripremama za izvještavanje o održivosti i kada ste krenuli u stvari raditi na tome, na pripremi svojih izvještaja o održivosti, preko 1200 podatkovnih točaka u samim europskim standardima za izvještavanje o održivosti koji su doneseni su bili zaista u nekim dijelovima opterećujući i tu je i Europska komisija razumjela da treba doći do određenog rasterećenja i upravo se to i radi. Stop the clock direktiva koju čuli ste, spomenula je gospođa Ujević, je već usvojena i ona u suštini predstavlja to da se odgađa proširenje kruga obveznika. Znači oni koji su bili obveznici izvještavanja u ovom prvom krugu, to ostaju i dalje, međutim ovo tu proširenje na sve velike poduzetnike, pa onda i na male i srednje poduzetnike koji su listani na burzi je za sada odgođeno i čuli ste ovaj sadržajni dio koji se sada raspravlja u Europskom parlamentu bi trebao dovesti do toga da se i sam krug obveznika izvještavanja o održivosti smanji, odnosno ograniči samo na one poduzetnike koji zaista imaju najveći utjecaj na društvo i okoliš i na tome se radi. Čekamo sad tu raspravu u Europskom parlamentu. Prvi krug rasprave u Europskom parlamentu vezan za rasterećenje, odnosno za odgodu nego za proširenje kruga obveznika nije baš dobro prošao, pa sad čekamo ovaj tu drugi pokušaj koji će se dogoditi za 2 dana, znači 13. studenog je nova rasprava u Europskom parlamentu, ali zaista vjerujemo da će tu se postići dogovor i da će poduzetnici na europskoj razini zaista i dalje izvještavati o održivosti i u stvari shvaća se da je to, međutim kada je riječ o ovom izvještajnom dijelu koji je više administrativne naravi, da ćemo tu doći do značajnog rasterećenja. Ono što moram napomenuti da u Ministarstvu financija mi zaista ostajemo predani tome da hrvatskim poduzetnicima koji će biti ili jesu obveznici izvještavanja o održivosti pružimo svu potrebnu podršku i tu ćemo se potruditi u što kraćem roku direktivu implementirati u naše zakonodavstvo, tako da bi svi poduzetnici znali koje su njihove obveze dovoljno rano. I s druge strane, ono što moram reći, mi ćemo se i dalje truditi pružiti vam podršku u tom procesu. Neće obveznika više biti toliko puno,
ali vjerujemo da ćemo u suradnji sa Europskom komisijom pružiti pomoć svima kojima je potrebno. Kada je riječ o malim i srednjim poduzetnicima i poduzetnicima koji moraju izvještavati u lancu vrijednosti, tu također radimo određene iskorake kada je riječ o samom izvještavanju i u tom dijelu radimo na reinženjeringu registra godišnjih financijskih izvještaja i u stvari u suradnji sa FINA-om ćemo se potruditi u sljedećem razdoblju staviti poduzetnicima na raspolaganje i određene alate koji će im biti na raspolaganju besplatno kroz FINA-in centar za održivost kako bi poduzetnici od kojih će se tražiti određene informacije vezane za primjenu koncepta održivosti u njihovom poslovanju tu obvezu mogli izvršiti što je jednostavnije i što lakše i što jeftinije. Odlično. Čekamo 13. prvo da vidimo kako će proći u parlamentu. Gospođo Mandić, kako izgledaju sad pripreme za izvještavanje unutar Telemaha i donosi li ovaj ESG omnibus određene olakšanja u tom smislu i za vašu grupaciju, za United grupu? Pa proces izvještavanja o Telemahu u Hrvatskoj još uvijek je vezan za United grupu, znači svoje izvještaje izdajemo kroz United grupu koja je već zadnjih par godina izvještaj temeljila na GRI standardima. Od ove godine na temelju SRS ćemo izvještavati na razini grupe, ali ono dok se nije dogodio omnibus, što smo mi radili lokalno je zapravo da smo se pripremali kao da ćemo mi morati nešto izvještavati sljedeće godine, tako da mogu reći da smo zadnje 2 godine, da, pa recimo oko 2 godine intenzivno radili unutar naše kompanije kako bi proširili svijest između svih naših zaposlenika, naših partnera i tako dalje. Omnibus nam je donio to da smo dobili odgodu, što pozdravljamo, veselimo se tome i zapravo smo dobili određeno vrijeme da se pripremimo za prikupljanje podataka. Slažem se sa ovim pojednostavljenjem i iščekujemo ga, tako da se tome zapravo veselimo, ali ono što mogu reći je da smo svih ovih godina upravo i prikupljali podatke kao da će nam trebati do najvećeg detalja, ali ono što mogu reći da mi kao poslovni subjekt u Hrvatskoj ne možemo pobjeći od naše obveze za reporting, jer kad gledam sve naše partnere s kojima komuniciramo, svi oni sudjeluju u lancu vrijednosti i zapravo vrlo često zajedno sa našim klijentima, sa dobavljačima, s našim bankama, mi zapravo dosta pričamo o našim doprinosima ESG u zajednici, tako da mislim da činjenica da čekamo sad sljedećih 2 godine nekako mi se čini dosta daleko, tako da smo si mi interno zadali malo neki cilj da možda izdamo izvještaj prije roka, ali naravno nećemo biti veći štreberi od drugih dok se ne setapiraju i ne razjasne neki KPI-evi metrike, dok se ne setapiraju na način da one budu transparentne i jasne, da ih mi možemo mjeriti. Nećemo ići u to, ali zapravo zaista se pripremamo za to. Jer ono što je spomenula i Ana, bilo kakvo praćenje, pogotovo u našim velikim sustavima, u telekomima koji su isto tako kompleksni, znači zapravo industrija zahtijeva određena ulaganja. Nije to samo podatak koji izvučeš negdje tamo s nekog papira, zahtjeva određena ulaganja, znatna koja se unaprijed mora isplanirati, pa kažem, evo, fokusirani smo na to. Što bi sa aspekta telekoma može bilo najkorisnije da pojednostavi cijeli proces za vas, a da opet učinci ESG mjera budu prisutni? Pa ja bih rekla da se definiraju možda ključne metrike baš specifične za telekom. Recimo kod nas, naravno svaki telekom operator je veliki konzument električne energije. Tu moram priznati da smo mi doista dobri, znači 100% električne energije konzumiramo zelene, ali ono što svakako ima prostora za napredak je ulagati u optimiranje, na primjer, potrošnje struje u smislu kilovata, optimirati određene uređaje, recimo klimu u data centrima i tako dalje. To su neke stvari koje bi možda pokazale neke prave performanse nekog telekom operatora. Gospodine Kršlović, kao i u slučaju Telemaha i vi zapravo ne izvještavate zasebno, nego zapravo kao dio grupacije. Na koji način zapravo pridonosite pripremi izvještaja za samu korporaciju i koji su recimo glavni izazovi u ESG izvještavanju na različitim tržištima ovisno vezano za ESG omnibus?
Prije svega da kažem otprilike kako izgleda Philip Morris International. Philip Morris International je organizacija koja djeluje u preko 180 zemalja na svijetu, dakle to je vrlo jedna kompleksna organizacija. Mi smo jedan od marketa koji naravno je dio cijele grupe i na svakom od tih marketa se nešto događa u tom smislu, negdje se nešto radi. I da, mi ne radimo izvješće na ovoj razini, nego radimo na globalnoj razini. To je jedno onda integrirano, strukturirano, transparentno izvješće koje prikuplja apsolutno sve iz svih marketa i na pravi način ih evaluira po pravilima i u konačnici i prezentira. Ono što je bitno istaknuti je da je taj posao nije baš tako ni jednostavan, on zahtijeva dosta administriranja, dosta sati rada je potrebno uložiti u tako nešto i međutim on ima, naravno sve to ima svoju svrhu i ima svoje benefite koji se prepoznaju i od strane različitih dionika, od investitora i tako dalje i tako dalje. Međutim, da je to neka jednostavna priča nije, ima tu puno i preklapanja između različitih marketa, dakle da li vi na jednom radite ovo i ono, treba to nekako globalno sagledati. Sve u svemu, naše globalno izvješće je zaista uvijek ocijenjeno kao jedno od najboljih izvješća u tom pogledu, međutim samo izvješće po sebi ono je manje bitno. Bitno je ono otkud to izvješće, o čemu ono izvještava, što se to događa u pozadini, što se to radi. I ono što je u centru našeg posla u tom dijelu je svakako transformacija koju provodimo ne samo vlastite firme, nego i cijele duhanske industrije koja ide u smjeru promjene prema proizvodnji proizvoda koji će biti manje štetni u odnosu na klasične cigarete i to je nekakva okosnica naše transformacije, našeg održivog poslovanja, međutim naša održivost ima i druge manifestacije, pa tako recimo ako ga prevedem na lokalni dio, ono ima i svojih manifestacija koje se ogledaju u nekakvim okolišnim čimbenicima, koji se ogledaju u nekakvim drugim čimbenicima kao što je utjecaj na šire društvo i tako dalje. Međutim, glede cijele te priče vezano za održivost, barem bi moje bilo promišljanje, dakle sad se ograđujem od vlastite organizacije, pa iznosim vlastito promišljanje. Da, to je vrlo bitno, međutim ja se uvijek nekako sjećam kada sam se zaposlio tek kao mlad čovjek kod kolegice Ane u Ministarstvu financija i bio sam potpuno uzbuđen da ću se baviti državnim financijama. Jer državne financije to je nešto užasno kompleksno, nešto da bi nakon nekog vremena otkrio da moje financije i državne financije, pa i nije to neka posebno velika razlika. Dakle, treba osigurati neka sredstva na vrijeme da mogu zadovoljiti neki najširi spektar nekakvih potrebi. I sad ta paralela između mikro i makro razine, nekako ako je prebacite ovdje, onda ako se zapitamo zašto uopće neko poslovanje postoji, pa ako bi pošao od mikro razine, recimo ja Stanko sad sutra želim pokrenuti neki biznis i kažem ok, otkud ja to krećem? Ja sam sebi trebam dati odgovor, a kažem to vrijedi i na globalnoj razini, na puno kompleksnoj, trebam dati sebi odgovor zašto nešto želim raditi, što želim raditi i kako želim raditi. Ova prva dva, tu mi je dilema kokoš ili jaje, jer ne znam da li ja prvo kažem aha, ja imam specifično znanje i znam to nešto, pa odgovaram na što, a zašto? Naravno da bi osigurao nekakva sredstva za život, zadovoljenje potreba i tako dalje. Ili je prvo poriv ostvarenje profita, pa onda ću naći što ću ja to raditi i kako ću ostvariti taj cilj. Nebitno, mislim da su oni jedan i drugi, međutim ovaj prvi sljedeći koji se iza njih odmah valja je kako, a upravo u njemu je i ESG. I on je bitan da u biti bude podrška i za okruženje cijele te priče, a ne na način da bude taj
point koji će prekinuti ove dvije prve inicijative i odgovor na prva dva pitanja. Tako da, naravno, da, sve to ima svoju svrhu i vrijednost, ali ga treba zaokružiti u nekakvu cjelokupnu razumnu priču. Gospođo Zorić, prema očekivanju, to smo znali da će uslijed regulative financijske institucije sve više sredstava usmjeravati u održive projekte. Što Ministarstvo financija recimo radi da ta sredstva ipak nekako dođu i do hrvatskih poduzeća koja možda nemaju tako dugu tradiciju fokusa na održivosti, koje zapravo tek kreću tim putem? Samo nastavak na ovo to što je Stanko napomenuo. Ja u stvari mislim da, i to uvijek kažem, i pogotovo malim i srednjim poduzetnicima, oni zaista žive održivost, samo što možda toga nisu ni svjesni. I to je ključ, u stvari, edukacija. I isto tako ću napomenuti, puno se priča, naravno, svi poduzetnici posluju radi ostvarivanja profita, maksimizacija profita i dalje ostaje cilj, samo što u stvari ta primjena koncepta održivosti u poslovanju znači i primjena onog koncepta dvostruke materijalnosti o kojoj puno pričamo, a to je da u tim izvještajima o održivosti prikažemo kako poduzetnik utječe na društvo i okoliš oko sebe, ali i s druge strane kako rizici održivosti utječu na poslovanje poduzetnika. Jer ti rizici održivosti su svuda oko nas, pogotovo okolišni rizici koji nisu, ali i drugi. I ovaj ESG dio, znači sigurno utječu na vaše poslovanje i to je u stvari vidljivo kroz izvještaje o održivosti. Kako se to s druge strane sve reflektira na financije? Državne financije su tu apsolutno važne i bitne i osiguranje sredstava iz javnih izvora je tu neprikosnoveni prioritet i to je vidljivo i kroz prioritete naše Vlade koja je kao jedan od onih glavnih prioriteta u sljedećem mandatnom razdoblju istaknula dekarbonizaciju kao jedan od ključnih prioriteta i tu se zaista značajna sredstva ulažu u zelenu tranziciju i primjenu koncepta održivosti u poslovanju poduzetnika. Značajna sredstva su dostupna i kroz Hrvatsku banku za obnovu i razvoj i kroz sredstva iz EU fondova koja su na raspolaganju poduzetnicima. Međutim, da se sva sredstva iz javnih izvora usredotoče, odnosno ulože u zelenu tranziciju, neće biti dovoljno jer tu treba mobilizacija i privatnih sredstava. Ono što ja moram reći da naš financijski sektor na to iznimno dobro odgovara i Ministarstvo financija je tu pokrenulo jednu inicijativu, jednu zajedničku platformu, Forum za podršku održivom financiranju, koji okuplja ključne dionike financijskog sektora zajedno sa regulatorima, Hrvatskom narodnom bankom i Hrvatskom agencijom za nadzor financijskih usluga, kako bi financijska industrija razumjela što treba primjenjivati u svom poslovanju. I tu je važno, kažem, da svi oni dionici iz financijske industrije razumiju što trebaju tražiti, odnosno što mogu tražiti od poduzetnika, isto tako da ih se ne bi previše opteretilo. Tu, kažem, pružamo podršku u tome dijelu i spomenula sam već kad sam odgovarala na vaše prvo pitanje ovu podršku koju pružamo samim poduzetnicima kako bi mogli odgovoriti na te zahtjeve i tu smo zajedno sa 14 drugih zemalja Europske unije dionici jednog zajedničkog europskog projekta kroz instrument tehničke pomoći kojim ćemo osigurati podršku i zato kažem mislimo da možemo doći do svakog onoga ko treba pružiti bilo kakve podatke vezano za održivost. Dakle, to je jedan sveobuhvatni europski projekt pomoći poduzetnicima vezano za izvještavanje o održivosti. Znači, aktivnosti je zaista puno. S druge strane, moram isto tako reći da su vrata Ministarstva financija uvijek otvorena. Pa ako imate kakvih nekih dodatnih prijedloga, dodatnih ideja kako bi zaista mogli pomoći poduzetnicima vezano za primjenu koncepta održivosti, javite nam se, pošaljite nam mail, tražite sastanak, bilo što. Znači, mi smo uvijek tu za saslušati i pružiti podršku u dijelu u kojem mi možemo pružiti podršku. Gospođo Mandić, telekomi su veliki ulagači u infrastrukturu. S jedne strane imamo potrebu brže, kvalitetnije povezanosti, bržeg interneta, s druge strane imamo vrlo jasne ESG ciljeve
koji zahtijevaju energetsku učinkovitost, što niži ugljični otisak. Kako to pomiriti? Pa istina, postoje neka istraživanja da ICT sektor utječe sa 2 do 2,5% emisija na ugljičnog dioksida u totalu. Sigurna sam da možemo reći da je telekom industrija jedan od najvećih dijelova tog ICT sektora, ali ono što je također istina kako mi kao industrija utječemo recimo negativno u tom dijelu na emisiju, isto tako smo i podloga svim drugim industrijama upravo zbog te digitalizacije i po nekim omjerima čak se komentira da su benefiti 10:1 u odnosu na štetu, recimo to tako, onoga što mi kao industrija emitiramo. Što se tiče Telemaha, da, mi kontinuirano ulažemo također u našu infrastrukturu, pritom mislim i na mobilnu, znači 5 gigabitnu mrežu, na i fiksnu infrastrukturu, optičku infrastrukturu i ono što nam je vrlo bitno je zapravo da se fokusiramo na ulaganja koja doprinose nečemu. Možda je onako specifično uvijek kada ulažeš želiš nešto nekako izmjeriti, pa možda u ovom slučaju danas pričamo o ESG-u, o pozitivnim doprinosima ESG-u ekologiji, ali recimo uvijek je zanimljivo kada mi uspijemo našu uslugu povezati sa nečim, sa benefitom za kompaniju ili za društvo. Recimo, u zadnjih godinu dana smo jako ponosni na naš projekat Sretno more, gdje smo sa institutom Ruđer Bošković i društvom Minova Mare zapravo setapirali jedno autonomno plovilo koje plovi morima sad po Hrvatskoj i zapravo smo zadnjih godinu dana izvukli sa dna mora 4,5 tone otpada. To plovilo koristilo našu mrežu da bi se kretalo po moru i po dubinama i moram reći da smo zaista jako sretni da smo na taj neki način zapravo svoje ulaganje povezali s tim. U Telekomu nije samo infrastruktura u smislu fizičke infrastrukture bitna, mi smo kao industrija jako veliki ulagači u opremu, tako da ono što je bitno je zapravo da se i tu nađe neka oprema koja će energetski učinkovito koristiti ili energiju ili bar iz godine u godinu povećavati učinkovitost i pritom je vrlo bitno zapravo da se gdje god može, a postoje određeni segmenti gdje je to moguće, da se određena oprema reuza, odnosno kada se vrati ponovno se optimira i dalje resetira i ponovno se koristi kod naših korisnika. Mislim da se sva ta ulaganja zapravo imaju direktan, ne samo indirektan utjecaj na društvo. Gospodine Kršlović, i vi imate elektroničke uređaje. Kako osiguravate njihov povrat, recikliranje, kako zapravo sada izgleda taj ciklus? Da, mi imamo elektroničke uređaje, dakle kao što sam rekao, mi smo u svojoj transformaciji prema nekakvim drugačijim proizvodima, želiš ponuditi proizvode koji su manje štetni, oni za sobom povlače i neke druge tehnološka rješenja, između ostalog pojavilo se nešto što prije ste imali cigaretu i upaljač, sad imate ipak neku kompleksniju stvar ispred sebe koja ima svoj životni vijek i ona na neki način treba završiti. I naravno da je bitno način na koji sve to skupa završava. Mi se trudimo da napravimo najprihvatljivija moguća rješenja. Ja sam ponosan da smo mi pokrenuli u Hrvatskoj kružni program u kojemu mi prikupljamo elektronički otpad od naših proizvoda, prikupljamo umetke same duhanske umetke koji se koriste, elektroničke cigarete i nastojimo ih reciklirati i to uspijevamo u visokoj mjeri, ali isto tako i energetski oporabiti u određenom dijelu. Tako da je, slušao sam vas kada ste rekli 4,5 tone, pa će neko reći pa to nije ni jedan slon, tako ću i ja reći, mi smo prikupili 6 tona tog otpada, međutim kad uzmete u obzir da su to duhanski umeci koji praktički ne teže ništa, ima toga i naravno da je taj slon je bitan, pogotovo ako je multiplicirano to kroz više godina i kroz više nastojanja i načina. Ono što je isto tako važno je da nije samo bitno sa aspekta toga da mi nešto pokrećemo pa se nešto događa, nego je bitna i ova reakcija jer neko je morao predati taj
otpad. Prema tome i svijest u društvu koja se javlja, a to je ono želim i ja kontribuirati nečemu i ja ću se odazvati na taj program, isto tako vrlo, vrlo bitna je, tako da mi vidimo veliki potencijal u takvih stvari i nastojanja, tako da ćemo se nastaviti baviti time. Isto tako, recimo bi izdvojio da u dijelu utjecaja na društvo već godinama provodimo i program Pokreni nešto svoje ovdje u Hrvatskoj, gdje upravo nastavimo suportirati na neki način one male poduzetnike koji su započeli tek ili započinju svoj posao, a koji imaju utjecaj na okoliš i na društvo pozitivan, da u biti startaju sa svojim poslom i da se postave na noge i u taj program smo uložili i 9 godina i $1 milijun i sigurno nešto na čemu nastavljamo. Isto tako istražujemo i druge opcije kako možemo učiniti doprinos društvu. Dotaknuli smo se već tokom razgovora i teme vještina, razumijevanja konteksta. Kakvu ulogu, gospođo Zorić, vidite sa strane ministarstva u izgradnji kapaciteta upravo u ovom dijelu, pogotovo kod malih i srednjih poduzeća, dakle u izgradnji kapaciteta za izvještavanje, za usklađenost, važnost ESG teme? Pa ispred ministarstva, općenito ispred tijela državne uprave, naš prvi zadatak je da na vrijeme prenesemo europsko zakonodavstvo u naše zakonodavstvo, tako da naši poduzetnici, ako će imati neku obvezu, dovoljno rano razumiju, odnosno znaju, pripreme se. Mi smo tu zaista, kada smo prenosili direktivu u korporativnom izvještavanju o održivosti, napravili određene iskorake u smislu ovoga objavljivanja popisa poduzetnika koji trebaju izvještavati o održivosti po pojedinim krugovima, gdje smo zaista htjeli kao prvo ne opteretiti nikoga više nego što treba biti opterećen, a s druge strane pripremiti sve da se na vrijeme krenu pripremati za obveze vezane za izvještavanje o održivosti. Moram samo se vratiti na trenutak i ponovno spomenuti tu to da izvještavanje nije samo sebi svrha i u stvari svrha je sve ovo što je iza toga izvještavanja i onda razumijevanje toga koncepta održivosti treba krenuti u stvari od toga i svima objasniti što uopće održivo znači, što znači održivi razvoj. Vi to svi tu vjerojatno znate, ali ima u nekim krugovima još uopće, mislim to je tema koja je prije 10 godina nitko o tome nije niti razgovarao, onda smo prije par godina razgovarali o tome svi, pa sad možda opet malo manje razgovaramo, ali održivi razvoj u suštini znači da razvijamo svoje poslovanje na način koji će našim budućim generacijama ostaviti barem jednake mogućnosti koje smo imali mi. I to je ono što je u suštini svega toga, znači kako poslovati tako da mi budemo sretni, ali da budu i svi oko nas sretni. I to vam je, ja se vraćam sad opet na Stanko je spomenuo državne financije, tako je u stvari se vode i državne financije. Ajmo probati napraviti određene iskorake da budemo svi zadovoljni s onim što na kraju isporučujemo. Naravno da malim i srednjim poduzetnicima kad uvodite bilo kakvu novu obvezu, a pogotovo kada je riječ o izvještavanju, svima se digne kosa na glavi upravo zbog toga što je to trošak, zahtjeva vrijeme, svi imamo malo resursa, a možda je tu baš kad govorimo o tim resursima i našim administrativnim kapacitetima s jedne strane sa državne razine, ali i kapacitetima unutar samih kompanija, treba reći da je to jedan od najvećih izazova s kojima se, ja mislim, svi generalno susrećemo, a to je pronaći kvalitetne zaposlenike, radnu snagu koja će nam dovesti do toga. Pa upravo tu ja mislim da izvještaji o održivosti koji kompanije objavljuju dosta toga stavljaju, u stvari vrlo transparentno pokazuju kako kompanija između ostalog brine za svoje zaposlenike. I onda sad imamo dosta i razgovora, ja kažem mlađim kolegama kad se zapošljavate, pogledajte malo izvještaje o održivosti, ovaj tu dio S i G, pa ćete vidjeti u stvari kako kompanija koja, znači naravno okoliš je tu, najveći je naglasak na okoliš, jer to vidimo svi u svojim svakodnevnim životima, međutim baš kada je riječ o toj radnoj snazi i o tome u kakvoj kompaniji naše mlade generacije u kakvim kompanijama žele raditi, tu mogu dobiti zaista
puno podataka o kompaniji samih izvještaja o održivosti i ovih koje sada kompanije sastavljaju po europskim standardima, ali i ovim koje su sastavljali po ranijim standardima. Ono što je dodatni sad jedan element koji ranije nismo imali, a to je da izvještaje o održivosti sada provjeravaju i revizori. Znači, revizori u Republici Hrvatskoj ovih prvih 50 izvještaja o održivosti koji su se podnosili su davali svoje mišljenje i to izvještavanje o održivosti je dobilo na jednom možda čak, to mislim ne ozbiljnija razina, ali ta dodatna provjera nam je dala svima nama koji koristimo podatke iz tih izvještaja o održivosti jedan dodatni element sigurnosti, jer ja to neću nikad zaboraviti, vratit ću se kratko i na ono prethodno pitanje, kada moji kolege iz financijske industrije trebaju financirati kompaniju, onda kaže mi jedan kolega, ali ja hoću izvještaj koji je krvlju potpisan, da je točno sve unutra. E pa, to je sad nekako i materializirano kroz tu provjeru od strane revizorskih društava. Revizorske kompanije su tu dakle dale taj jedan dodatni sloj. Kada je riječ o malim i srednjim poduzetnicima i njihovoj pripremi, kažem i kroz FINA-in centar za održivosti koji će pružiti mogućnost poduzetnicima da kroz besplatne alate svoje određene podatke objave, odnosno dođu uopće do tih podataka, ali i kroz ovaj dakle europski projekt koji ćemo provoditi, kojemu u stvari intencija je doći do svakog poduzetnika koji će trebati izvještavati u bilo kojem dijelu ili kroz lanac vrijednosti ili konkretno sam, doći do svakog poduzetnika i pružiti mu konkretnu podršku vezano za njegovo buduće izvještavanje o održivosti i za razumijevanje samog koncepta, jer ponovit ću još jednom, ja vjerujem da održivost svi živimo i da je samo stvar u tome da trebamo naučiti kako o tome izvještavati. Gospođo Mandić, digitalna uključivost je također važan dio ESG-a. Kako vi kao Telemach doprinosite razvoju digitalne pismenosti, pokrivenosti ruralnih područja, odnosno trebaju li regulatori zapravo uzeti u obzir ove doprinose kao neke mjerljive rezultate i doprinose ESG-u? Pa ja bih rekla da je jako važan to cilj. Sad je pitanje kako to mjeriti ili dokazati ili usporediti ko je pridonio više. Tako da vjerujem da se treba naći neka metrika za to. Ono što mogu reći da smo godinama već fokusirani da se u biti i mi u telekom industriji, u Telemachu Hrvatskoj zapravo da se poveća digitalna uključenost u Republici Hrvatskoj i upravo zbog toga zapravo jedan dio toga je zapravo vezan i na ovu gradnju infrastrukture koju provodimo, znači gradimo fiksnu mobilnu mrežu i zapravo omogućujemo komunikaciju većem opsegu stanovništva. 99% pokrili smo mobilno Republiku Hrvatsku, pokrili smo i veći dio što se tiče fiksne infrastrukture, ali ono što mogu reći zapravo da ipak postoje uvijek neke zapreke u svemu tome, jer spomenuli smo i ranije, svi smo i poslovni subjekti, radimo sa ciljem zbog naših investitora, povrata i tako dalje. I naravno da je bitno kako ćemo i gdje graditi. Ono što je specifično nama u Republici Hrvatskoj jest naš oblik naše zemlje, ruralna područja i tako dalje, tako da je jako izazovno nama kao Telemachu pa i industrija, mislim generalno kako pokriti ta specifična područja, ali ono što mogu reći je zapravo da nalazimo određene tehnologije ili načine na koje možemo pokriti i ona područja gdje možda ne možeš nužno dokopati kabel. Ali ono što mogu reći zapravo da upravo na taj način i nama direktno, znači sebi, ali i našim partnerima zapravo omogućuju da oni odrade određeni utisak na ESG. Uskoro ćemo pogledati rezultate slajdo istraživanja, tako da vas podsjećam da se uključite, ali prije toga, gospodine Kršlović, još jedno pitanje. Transformaciju uvijek donose ljudi. Kako ESG principe ugrađujete unutar vaše tvrtke? Da li su oni dio KPI-eva unutar kompanije? Kako osiguravate zapravo da ta provedba doista bude implementirana? Pa dobro, da pokušam redom
Recimo, kada bi ja sad svima vama rekao idemo, vi biste najvjerovatnije meni postavili pitanje kud, zašto, gdje ćemo. Sigurno biste imali određenih pitanja, zato što je u ljudskoj prirodi da bezglavo nekakvo kretanje baš i nije nešto što je poželjno. Dakle, mora postojati neka svrha, neka vizija, kretanje ka nekakvom cilju i mislim da tu održivost ima svakako vrlo jasnu poruku za sve one koji žele raditi u određenom kolektivu ili koji već u njemu rade. Dakle, naša nastojanja na održivosti svakako imaju implikacije i na taj dio, jer ono što mi vidimo, da vidimo od trenutka od kada radimo aktivno na svojoj transformaciji, na održivom poslovanju, na održivim projektima, da je interes mladih ljudi, vrlo visoko kvalitetnog kadra, porastao za rad u našoj instituciji. To nije samo institucija ova na razini zemlje, nego globalno govoreći. I da, i ugrađujemo te elemente što ste me pitali konkretno je i u menadžerskim bonusima, recimo to tako, ili naknadama na neki način su utkani upravo ESG ciljevi, tako da oni nisu samo deklarativno nešto lijepo tamo negdje, nego su specifično i vezani i na sami benefit koji se od poslovanja dobio i svaki zaposlenik, odnosno oni koji imaju ugrađeno. Što se tiče nekih drugih stvari u kojima nastojimo ostvariti isto pozitivne rezultate, recimo gledajući Philip Morris Zagreb, dakle postoji jednakost u plaćama između poslova koje obavljaju žene i muškarci, postoji ravnomjerna podjela poslova među muškarcima i ženama koja je 50-50% u cijeloj organizaciji, uprava je 50-50%, naša predsjednica uprave je predsjednica, što znači da je također žena. Tako da nastojimo raditi sve one stvari koje nisu u stvari radi toga da bi se sad iza ove konferencije tamo neko poslikao sa time, nego stvarno stvari koje čine razliku i dugoročnu opstojnost biznisa i na kraju krajeva i imidža kompanije i tako dalje. Hvala lijepo. Pogledajmo sada i rezultate. Pitanje je bilo imate li dediciran odjel za ESG unutar vaše kompanije? Ovo je lijepih 55%. Čini mi se, uvijek može naravno bolje, voljeli bi da je taj postotak još malo veći, ali čini mi se vrlo dobro. Komentari s vaše strane? To je super, ali ja bi isto tako napomenula i ovi koji nemaju dedicirani odjel, odnosno ustrojstvenu jedinicu za ESG, isto super, zato što održivost, odnosno ESG principi trebaju biti protkani kroz rad cijele kompanije, tako da to nije odlučujući faktor, ali ovi koji imaju super, još bolje. Kako je kod vas? Slažem se. Mi smo ove godine zapravo setapirali odvojeni odjel, ali ono što sigurno se slažem da i taj odjel sam po sebi ne može ništa napraviti sam. Znači mora pričati sa svim sudionicima, bilo u našem prodajnom segmentu, tehnici, što je kod nas jako važno, a onda je taj odjel tu samo da sažme nešto prema van. Svi mi unutar organizacije moramo živjeti sa tim i isto smo jednako kao i kolege u Philip Morrisu svoje KPI-eve više managementu temeljimo također na dijelu na ESG-u. Direktno je to jedini način zapravo da proširiš svijest unutar kompanije i mislim da je bilo trnovito u početku, ali nekako smo uspjeli bar jednim dijelom to odraditi. Gospodine Kršlović, kako je kod vas? Puno ljudi se bavi tim pitanjima, dakle da li ovdje u Hrvatskoj, da li negdje u svijetu, gledajući ravno ispred sebe vidim svoju menadžericu za sustainability, dakle ozbiljno shvaćamo stvar i kao što sam rekao, vrlo vidimo koji benefiti iz toga proizlaze. Hvala lijepo. Ja vas sad pozivam odmah da glasate i za drugo pitanje koje ćemo pogledati nakon sljedećeg kruga. A sada nastavljamo, gospođo Zorić, dalje.
Očekujemo li neke nove promjene unutar ESG-a? Hoće li biti nekih dodatnih odgoda ili nekih dodatnih deregulacija? Planira li se recimo deregulaciju u nekim drugim područjima kojima se bavi ministarstvo osim ESG-a? Čuli ste najavu već od gospođe Ujević. Europska komisija ima dosta ambiciozan plan rasterećenja. Ono što moram reći isto tako, znači za naše zakonodavstvo ti omnibus paketi su dosta izazovni. Zašto? Zato što mi ne možemo jednim zakonom promijeniti 6 drugih zakona, pa svaki taj omnibus paket nosi nama situaciju u kojoj mijenjamo niz propisa. Zato nemojte nas mrzit, nije to uvijek zato što mi nešto radimo ili ne radimo dobro, ali zaista događaju nam se situacije u kojima zbog 2 rečenice moramo ići u izmjene zakonodavstva i to je najveći izazov, znači te brze izmjene zakonodavstva, mi to ne volimo, znamo da vi to ne volite sigurno jer ovo tu kako se bavite nekim drugim stvarima ispada da svaki dan morate čitati Narodne novine da vidite jel se promijenio neki propis koji se odnosi na vas. Ono što sam ja htjela napomenuti, znači ali ok, sve je super dok ide u cilju rasterećenja, ali i to rasterećenje sa sobom nosi opterećenje praćenja propisa na dnevnoj bazi da ne biste nešto zaboravili što je važno. Ono što sam ja htjela istaknuti baš za ovu našu temu o kojoj mi danas pričamo je da treba razumjeti da ulaganja u održivost nisu trošak već investicija za našu budućnost i ono što sam napomenula, ostavljanje svijeta barem onakvog jednakog kakvog smo mi imali. Ja i danas vidim tu među nama, vidim kolegicu Anu tu koja zna da ulaganje u održivost je pozitivno i prepoznato kao zaista ulaganje, investicija, a nikakav trošak. Zato između ostalog mi iz Ministarstva financija i kroz strateški okvir za razvoj tržišta kapitala stavljamo fokus na izdavanje održivih financijskih instrumenata. Tu u prvom redu mislimo na zelene i održive obveznice. Tu je zahtjev, odnosno odgovor tržišta na izdavanje takvih instrumenata izrazito pozitivan i potičemo vas sve, znači razmislite o takvom načinu financiranja, razmislite o tome kako izvući najbolje za svoju kompaniju primjenom ovoga što već i onako morate primjenjivati. To je u stvari ovo tu kad gledam, naravno da je ovaj okolišni dio bio za sve najizazovniji zato što je, spomenula sam 1290 podatkovnih točaka od kojih je 3/4 kvalitativnih, a ne kvantitativnih. To za sve vas koji ste financijaši, koji volite brojke, predstavlja određene izazove i tu možda trebamo raditi na jednostavnijim pravilima, što jednostavnim, ali ne odustajemo od ciljeva. Zašto Europa se zagrijava 2 puta brže od ostatka svijeta? Hrvatska je izrazito pogođena posljedicama klimatskih promjena i iskoristit ću ovu priliku i pohvaliti se jednim postignućem samog Ministarstva financija. Dakle, u Ministarstvu financija prepoznali smo tu važnost klimatskog djelovanja, odnosno poticanja održivih aktivnosti, pa tako od sljedeće godine, od travnja, Ministarstvo financija preuzima supredsjedanje koalicijom ministara financija za klimatske aktivnosti. Nasljeđujemo Nizozemsku, znači supredsjedat ćemo organizacijom koja okuplja 100 ministarstava financija diljem svijeta, jer uvijek sve završi i na tom financijskom dijelu i osiguravanju financija za prijelaz na održive ekonomske aktivnosti. Sjajno, čestitke. Ja bih sad zamolila i naše paneliste, gospođu Mandić, gospodina Kršlovića, kratko komentar na ovo naše drugo pitanje, a onda bi vas zapravo pitala i koji konkretan korak bi možda istaknuli, regulatorni, financijski, operativni, kao onaj koji može najviše možda ubrzati primjenu ESG-a u Hrvatskoj i koju vrstu deregulacije biste vi kao predstavnici industrije možda predložili kao sljedeći korak Hrvatskoj i Europskoj uniji? Pa evo, ja kad gledam
Ove rezultate zapravo stvarno nije iznenađujuće, nekako je najkompleksnije, pa možda ja sad isto povezam sa industrijom u kojoj radim. Ovo nam je najteži dio zapravo definirati, pogotovo kad se referiramo na to da neki KPI ili metrike su one koje ne možeš izmjeriti ili su interpretativne, pa ovisi o tome šta ja kažem, šta ti kažeš. Ali ono što mogu reći da upravo to je, recimo kad ja sad razmišljam o tome što ćemo mi raditi sljedeće godine i što bih htjela da izdamo, zapravo htjela bih da sljedeći mjeseci, nadam se da zapravo dođemo do toga da što ranije razumijemo što trebamo pratiti. Jer slažemo se svi, ne računam na trošak, računam na investiciju, ali svejedno se moramo pripremiti i vrlo je važno definirati te metrike koje ćemo pratiti. Recimo, to je nešto što bi bilo super da se unaprijed fiksira, da možemo na vrijeme početi pratiti zapravo ili recimo sa druge strane ako pričamo o državi, na primjer uvijek se sjetimo ovog bazičnog problema koji prvo kad smo krenuli sa ESG-om, svi smo se nakačili na aute. I mi dalje s vremena na vrijeme gledamo kako da povećamo svoju flotu vozila i povećamo broj električnih vozila, ali i dalje imamo taj problem da infrastruktura u državi nije optimalna i ne možemo jednostavno povećati još više udio električnih vozila, bi to stvaralo bi određene probleme. Vjerujem da kolege u logistici ili transportu imaju puno veće probleme oko toga, ali možda je to recimo prilika, znam da imamo razne potice ili tako dalje, ali nekako možda vidjeti na koji način razviti infrastrukturu, pa puno širi opseg kompanija će moći možda doprinijeti u tom segmentu ESG. Gospodine Kršlović. Pa nemam posebno nešto komentirati. Dakle, sva ova područja su bitna, važna, nekako environment izvire kao nekakav i prvi na nekakav način, kao nekakav očigledan. Ali naravno svi su bitni, ne znam sa razvojem i sa budućnošću kakav bi odgovor bio recimo 5 godina od sad, možda bi bio malo drugačiji, možda bi bio ravnomjerniji i to sve skupa kako stvari sazrijevaju i tako dalje. A što se tiče ovih stvari, što promijeniti, ja bih promijenio sve. Ali naravno to su moje želje. Dakle, kada bi me neko natjerao da trčim na 100 metara ispod 10 sekundi, ja to ne mogu, zapravo nikad nisam ni mogao, nebitno. Ali ili ja to neću izvršiti, ili ako mi se da dobar push, možda putem polomim noge, što opet nije poanta. Prema tome, zakonodavstvo u bilo kojem dijelu, pa tako i u ovom dijelu, mora biti na neki način otklonjeno od idealizma i približiti se na neki način realnosti i naći neku optimalnu mjeru između dva, tako da što god radimo, bilo kakvo zakonodavstvo da radimo, da bude utemeljeno na neki način na znanosti, na podacima, na stvarnim iskustvima i na nekakvim realnim očekivanjima. Tako da jedino u tom dijelu bi zasigurno bilo dobro, ali kažem, nije to samo vezano za ovaj dio, nego je to vezano i za poreze i za bilo što drugo, bilo o čemu da razgovaramo. Hvala vam lijepo. S ovim ćemo završiti ovaj panel. Veselimo se kasnije čuti izlaganje gospodina Derče da vidimo jesu li doista najveći izazovi bili u ovom okolišnom dijelu i kako hrvatske kompanije stoje i u drugim aspektima ESG-a. Ja vas pozivam da se zahvalimo našim panelistima. Pozdrav svima. Evo, meni je zapravo pripala zadovoljstvo i čast da vam nešto kažem više, samo sekunda, kako Atlantic Grupa pristupa održivosti. Ono što je bitno napomenuti da smo mi krenuli sa održivim praksama puno prije nego što je bilo kakva regulativa o održivosti stupila na snagu. Mi održivost ne gledamo samo kao regulatornu obvezu, već kao naš strateški prioritet. I upravo tako smo njoj i pristupili. Mi smo 2020. godine već razvili našu strategiju održivosti. Temeljimo je na 5 stupova. To su stupovi emisije, voda, recikliranje, naši zaposlenici i proizvodi. Za svaki od tih 5 stupova mi smo razvili određene KPI-eve. Ti KPI-evi su mjerljivi. Mi ih pratimo 2020. godine. Znači 2020. godina je naša bazna godina i mjerimo naš napredak iz godine u godinu. Također smo i odredili dugoročne ciljeve, oni su vezani za 2030. godinu. Ovih 5 stupova su područja gdje mi mislimo da možemo najviše doprinijeti održivosti. Kasnije ću vas provesti detaljnije za svaki stup.
Nakon što se odredi strategija, to nije dovoljno. Znači, vrlo je važno i zapravo ključnu ulogu ima da imamo jasnu strukturu kako njome zapravo upravljamo. Shodno tome mi imamo 3 odbora, odnosno odjela. Prvo imamo koordinacijski odbor za održivost. To je odbor koji čini preko 25 članova. To je jedan multidisciplinaran tim koji se sastoji od naših direktora nabave, direktora naših poslovnih segmenata i oni su zapravo zaduženi da osiguraju da se naša strategija može implementirati. Zatim imamo odjel korporativno upravljanje održivošću, čiji je zapravo glavni cilj da prati naše KPI-eve i također da uspostavlja naše grupne ciljeve. I onda imamo odjel odnosa s investitorima i ESG izvještavanja, čija je uloga da prati svu regulativu po pitanju održivosti, da se s njome mi usklađujemo i također je odgovorna i za reviziju našeg izvještaja o održivosti, jer smo mi od prošle godine smo i obveznici revizije. Ono što je bitno napomenuti ovdje je da sva ova tu 3 odjela odgovaraju direktno upravi. I to je ključno jer na taj način je uprava uključena i imamo apsolutnu podršku uprave u provođenju svih zapravo aspekata održivosti. Mi smo išli korak i dalje. Mi smo još prije nekih godinu dana smo pokrenuli našu inicijativu koja se zove Green Wave, čiji je zapravo glavni cilj da mi osvijestimo sve naše zaposlenike o održivosti i da razvijemo ključne kompetencije naših zaposlenika kako bi zapravo stvarno svi mogli sudjelovati u implementaciji naše strategije. Kako smo to napravili? Mi nismo razvili nekakvu ESG akademiju, nego smo već u naše postojeće akademije, poput prodajne, marketinške i financijske akademije, smo implementirali odgovarajuće ESG module. Kada imate strategiju, imate jasnu strukturu tko njome treba upravljati, onda je jako bitno i osigurati predanost svih zaposlenika da sudjeluju. Znači da stvarno svatko ima odgovornost da nešto mora napraviti. Kako zapravo to napraviti, odnosno kako smo mi to napravili? Prvo smo krenuli sa našom upravom. Mi smo, kao što sam vam rekla, znači u ovih 5 stupova, napravili smo takozvani Atlantic Grupa indeks održivosti. Znači, svi ovih 12 KPI-eva čine taj zapravo indeks održivosti. I upravo je on jedan od baza za nagrađivanje naše uprave. To smo implementirali prije 3 godine. Nakon što se to pokazalo izrazito uspješnim, od ove godine smo to zapravo spustili dalje niže u našu organizaciju, tako da zapravo svi naši direktori marketinga, direktori prodaje, direktori nabave to imaju u svojim ciljevima. I onda kada svako ima motivaciju i odgovornost, onda slijede zapravo jako dobri rezultati. Pa krenemo zapravo od našeg prvog stupa, to su zaposlenici. Kada gledamo zapravo što smo mi ostvarili u našem stupu zaposlenici, znači imamo izrazito visok stupanj angažiranosti od 88%, zatim smo povećali sate treninga po zaposleniku od 40% u odnosu znači, na našu baznu godinu 2020. Prepolovili smo ozljede na radu također u odnosu na 2020. I imamo konstantno vrlo visok stupanj žena na menadžerskim pozicijama. Ako idemo do našeg idućeg stupa, to su proizvodi. Mi kada razvijemo naše proizvode, uvijek zapravo osluškujemo što naši potrošači žele, što oni očekuju od nas. Jedan od očekivanja zapravo naših potrošača je da naši proizvodi budu održivi. Pa smo upravo iz tog razloga razvili 2 KPI-a koja mjerimo. Prvi KPI se odnosi zapravo na samu recepturu naših proizvoda. Znači mi imamo target da svaki puta kada razvijemo naše nove proizvode, 70% zapravo tih novih proizvoda mora biti u skladu sa održivim kriterijima. Što to znači? To znači da zapravo ti proizvodi moraju imati nekakvu tvrdnju. Znači da su veganski, da su free from, da imaju rainforest certifikat i slično. Primjeri su naš boombox smoothie koji imaju vegan certifikat, naša Argeta koja je free from, dio asortimana bar kafea koji ima rainforest certifikat i slično. Znate da uvijek se spominje zapravo da je održivost samo dodatan trošak. Ovo je jedan od primjera gdje smo zapravo dokazali poprilično suprotno. Mi kada smo razmatrali naš smoki, što je jedan od naših zapravo najprodavanijih proizvoda, u njegovoj recepturi imamo palmino ulje. Ako znate, znači u zadnje vrijeme se zapravo palmino ulje jako veže za deforestaciju. I jedan od prvih rješenja kako zapravo taj problem riješiti je bilo zapravo da uzmemo palmino ulje, da kupujemo palmino ulje sa certifikatom o nedeforestaciji. No, međutim, naš R&D tim je otišao korak dalje i shvatio zapravo da mi palmino ulje možemo zamijeniti sa lokalnom sirovinom
sa suncokretovim uljem, a da pritom zapravo sam okus našeg proizvoda ostane zapravo isti. I s time smo znači postigli značajnu uštedu od 1.000.000 eura. Zatim, drugi KPI u našem stupu proizvodi se odnosi zapravo na našu ambalažu. Ambalaža u prehrambenoj industriji je izuzetno važna, važno je zapravo da je praktična. Tu mi imamo zapravo cilj da svaki put kada radimo bilo kakav redizajn naše ambalaže, ona mora zapravo rezultirati da je ona bolja po okoliš. Što to zapravo znači? To znači ili da je zapravo smanjujemo samu ambalažu ili da smanjujemo njezinu gramaturu. Jedan od primjera kada smo radili redizajn našeg štarka napolitanke štark brenda, je da smo umjesto 3 elementa ambalaže, mi samo koristimo 2. I na taj način smo reducirali ambalažu i smanjili gramaturu. Onda dolazimo do emisija, to je nešto što ja mislim svima nama zajedničko, jer svi zapravo emitiramo CO2 emisije. Tu imamo 2 KPI-a. Prvi KPI je zapravo udio obnovljivih izvora energije. Mi smo krenuli praktički od nule u 2020. godini i da bismo već u 2024. godini dostigli skoro 30%. Kako smo to postigli? Znači, prvi način je zapravo da kupujemo električnu energiju iz obnovljivih izvora energije, a također drugi način je zapravo da mi stavljamo solarne panele na naše uredske i proizvodne lokacije i na taj način zapravo sami zadovoljavamo određeni dio energije koja nam je potrebna. Drugi KPI se odnosi na CO2 emisije. Kad gledamo generalno CO2 emisije, znači imamo scope 1, scope 2 i scope 3. Mi smo se fokusirali trenutno na scope 1 i scope 2. I tu smo zapravo, kako bismo bili u skladu sa glavnim ciljem Pariškog sporazuma, to je zapravo ograničavanje globalne temperature do maksimum 2 stupnja, mi smo zapravo izračunali koliko mi moramo smanjiti naše emisije Scope 1 i Scope 2 do 2030. Izračunali smo da to zapravo trebamo napraviti, da ih trebamo smanjiti za 58%. Do kud smo stigli, kada vidite, znači 2024. godinu, mi smo već uspjeli smanjiti za čak 44%. To smo zapravo postigli primarno kroz kupovinu zapravo obnovljivih izvora energije. Kako planiramo doći do ovih 58%? To nije lagano i iz tog razloga smo napravili detaljan tranzicijski plan koji je zapravo raspodijeljen na sve naše poslovne segmente i već i praktički implementiran i on se temelji na 5 mjera. Naravno, jedna i dalje mjera koje ostaju na snazi su naravno obnovljivi izvori energije, zamjena fosilnih goriva obnovljivim izvorima, projekti energetske učinkovitosti, rekuperacija topline i minimiziranje fugitivnih emisija. Naravno, ovo dolazi uz određeni trošak, odnosno investiciju. Kako bismo zapravo implementirali svih ovih 5 mjera, potrebno je 15 milijuna eura koji smo mi već dodijelili ovom velikom projektu. Kada idemo na naše vode, odnosno znači stup voda, znači voda je u prehrambenoj industriji vrlo bitna, jer ne postoje zapravo sva područja sa istom razinom voda i također je vrlo problematična dostupnost čiste vode koja je zapravo ključna u prehrambenoj industriji. To je taj dio. Mi smo tu zapravo, imamo KPI, što mjerimo je zahvat vode po toni našeg proizvoda. Kada gledamo što smo zapravo postigli u odnosu na našu baznu godinu 2020. mi smo zapravo postigli smanjenje od čak skoro 20%. Ono na što smo još osobito ponosni u 2024. godini je da smo uveli recikliranje vode u našem poslovnom segmentu za proizvodnju pića. I dolazimo do stupa recikliranje. Kada gledamo našu strukturu proizvodnih, odnosno ambalažnih materijala, na prvom mjestu je papirna ambalaža, zatim je plastika, staklo, limena ambalaža i na zadnjem mjestu je triplex folija. Ono na što se mi zapravo ovdje trebamo usmjeriti je ovo što je označeno crvenom bojom, to je znači naša plastika i triplex folija. Što možemo napraviti sa plastikom? Možemo koristiti plastiku koja se dalje može reciklirati i koristiti plastiku koja je već reciklirana. Nažalost, triplex folija nije reciklabilna i tu zapravo gledamo načine kako nju zamijeniti, odnosno što manje koristiti. Shodno tome smo razvili 2 KPI-a koje mi mjerimo. Prvi KPI je koji je dio naših ambalažnih materijala se dalje može reciklirati.
Taj KPI u 2024. godini iznosio vrlo visokih 93%. Znači da 93% naše ambalaže se može dalje reciklirati. Da ne bi mi sami govorili subjektivno da je to stvarno visok postotak, ako gledamo što rade naši pirovi, naše velike multinacionalne kompanije, možemo stvarno shvatiti da je to izrazito visok postotak. Također, drugi KPI koji se definira kao udio reciklirane plastike koju mi koristimo, on iznosi gotovo 15%. Opet, kada gledamo što radi jedan Nestle, Unilever i Danone, možemo stvarno shvatiti da je riječ o vrlo impresivnom rezultatu. Održivost se ne zaustavlja na našem vlastitom poslovanju. Mi radimo i puno više od ovoga što sam ja sada vama prezentirala. Znači, održivost je vrlo bitna u cjelokupnom lancu vrijednosti. Kada gledamo što rade naši dobavljači, kada smo mi mjerili naše emisije, mi smo mjerili takozvani scope 3. Znači, to su sve one emisije koje se emitiraju kod naših dobavljača dok proizvode kavu koju mi nabavljamo, naši retaileri što rade i naši potrošači. Shvatili smo zapravo da kada gledamo naše ukupne emisije, čak da 94% emisija se proizlazi iz lanca vrijednosti. I upravo iz tog razloga smo mi razvili naš kodeks dobavljača, kojim mi zapravo potpisom tog kodeksa mi obvezujemo naše dobavljače da će se oni ponašati na ekološki, društveno i etički zapravo odgovoran način. Ono što bih htjela zapravo naglasiti na kraj da je suradnja ključna po pitanju održivosti. Suradnja ne samo sa našim zaposlenicima, nego već s našim dobavljačima, sa našim retailerima, sa našom lokalnom zajednicom. Kada imate strategiju, kada imate jasnu strukturu upravljanja održivošću i naravno kada imate predanost svih zaposlenika, onda rezultati stvarno dolaze sami po sebi. I ono što bih zapravo htjela još reći da u Atlantic grupi održivost ne gledamo kao obvezu, znači već je gledamo kao priliku. Održivost je utkana u našu strategiju, u našu kulturu i ono što je najbitnije u naše svakodnevno poslovanje. To bi bilo sve od mene. Dobar dan svima. Naprijed hvala na strpljenju za moj hrvatsko-slovensko-zagorski jezik. Nadam se da ćemo se razumjeti. Ubrzo ću vam u biti isprezentirati u kojim područjima su danas najviše razgovara kad pričamo s firmama, sa upravama na temu ESG-a na razini cijele Europe, kroz različite industrije, pa pogledat ćemo i glavne rezultate kao osvrt na rezultate ovogodišnjeg istraživanja u Hrvatskoj. Fakt je da u biti se nekako diskusija oko ESG-a malo mijenja. Taj nekakav sentiment od prije ESG u sve i greenwashing, ta diskusija malo je opreznija. To i zbog i geopolitičkih promjena, izazova, pritiska iz Amerike. Na primjer, gledamo firme koji su globalne firme, koji imaju i svoj dio divizija, slično i naša Carni u Americi, i vidimo različiti, taj sentiment se mijenja kako pričati u jednim dijelovima ESG-a, najviše u dijelu SNG. Vidimo i diskusije da su firme opreznije u biti o nekako publiciranju ESG-a, jer znaju da ako neki isporuče svoje nekako obećanja, da mogu imati backlash od investitora i drugih stakeholdera, znači nekako oprezni su o tome kako o tome pričaju, pa naravno i drugi dijalogi, znači i sama regulativa, danas smo puno pričali o regulativi, neke su veća očekivanja, pa su firme opreznije. Znači nije sve više svi ESG u sve, nego nekako oprezniji način integracije i publikacije i PR-a i organizacije sve oko ESG-a. U Europi malo manje, ali vidimo to naročito to veliko mijenjanje ESG agende u Americi. Zato vidimo fokus ESG-a danas je najviše u tome da je dio postojeće core poslovne strategije. Da imamo više i više manje slučaja gdje je ESG strategija nekako odvojen dokument, odvojena tema,
nego se ESG ciljevi integriraju u business as usual, ne, u biti poslovnu strategiju. Vidimo da su ciljevi ESG-a treba biti vrlo materijalni, znači nisu neki fluffy obećanja, KPI-evi, nego slično kao je Ivana lijepo prikazala na primjeru Atlantika, znači vrlo mjerljivi ciljevi kroz sve ESG područja i ona su uključena u performance management, ali treba biti mjerljiva, znači ne i investitori i uprave ne toleriraju više ciljeve koji su tek zbog nekakvog PR-a, nego stvarno treba imati impact na firmu. A treći je i taj, znači, upravljanje podacima, iskorištavanje samo AI-a, znači automatizacija skupljanja podataka i nekako praćenja toga da li sami projekti, mjere donose vrijednost, to je isto fokus firmi. Jer je puno toga ne samo za izvještavanje, nego za pratit, mjerit, implementirat, je toga, mislim, samo je on top postojećih biznis ciljeva, zato se iskorištava AI i data management u puno većem dijelu nego u prošlosti. Ali su, i kad pričamo, recimo, jer ova slična istraživanja kao iz Champions provodimo kroz druge zemlje u Europi, vidi se u biti 4 glavna područja gdje firme vide pozitivan učinak na poslovanje. Jedan su prihodi, taj revenue growth, sigurno je to različito malo kroz industrije, ali kupci cijene održivost produkata i usluga i voljni su platiti to. Ne svi, ali se taj trend povećava. Taj otpornost lanca opskrbe, vidimo da to je fokus i danas i zbog geopolitičkih izazova, ali one firme koji su to počele i prije zbog ESG-a, nekako taj lanac opskrbe integrirali bliže sebi, bliže svojim proizvodima. Europa, taj naš dio Europe je postao kao bazen za proizvodnju i za zapadnu Europu. Firme koje su počele tako razmišljati kroz ESG prije geopolitičkih izazova vide tu stvarno prednost. Ne? Znači mitigiranje rizika im je donijelo kroz ESG, donijelo je prednost na drugim područjima. Fokus je na troškove, više nego na prihode, znači tipični financijski ciljevi koji proizlaze ESG-a imaju pozitivan učinak na troškove, ne samo sad na proizvodnje, nabavu i tako dalje, nego recimo i na troškove ljudi, zapošljavanje, retention i tako dalje. I investitori su još uvijek nekako skloni dajeti bolje usluge ili preferiraju naročito različiti fondovi, infrastrukturni fondovi imaju povoljnije gledaju na firme koje imaju snažne ESG ciljeve i nekako dokazali su da ih ostvaruju. Tako da i CFO, znači financijski menadžeri, očekuju u biti povrat na investicije u ESG, tangible povrat, znači hard facts, eure u džepu. Tako se svi projekti sad kako ih formuliraju, ako nemaju konkretni povrat, tretira se isto kao investicija, ne znam, u tvornicu, bilo kakva druga investicija, nema nekih drugih KPI-a. Jedan dio koji je sad isto se priča o njemu u okviru ESG-a je AI. AI zbog svoje nekakvog i dobrih i loših stvari, utjecaja na ESG. Jedno je sigurno da sve industrije mogu to iskoristiti, to sad nije još više kao priča, ne znam, kao digitalizaciji smo pričali puno godina prije nego je to postao mainstream. AI je sad u biti mainstream i ne samo za pisanje mailova i reporta, nego u biti vrlo jasni case-ovi koji se implementira u par tjedna i kroz različite industrije, znači vrlo pozitivan i velik pozitivan utjecaj, ali not so good, znači i sam učinak na okoliš, jer to troši puno energije i vode,
možda više recimo u Americi da se grade najveći data centri, ali počinje to i u Europi, ali drugo je taj na disrupciju u radnoj snazi, ne, gdje vidimo u nekim firmama, industrijama, ne da se sad otpušta ljude zbog toga jer se povećava produktivnost sa AI-em, nego se ne zapošljava, ne, nekako vidimo da za različite skillove unutar firmi, unutar različitih firmi je AI već ima utjecaj na produktivnost. Ne? Ali gledamo cijeli ESG, to ima potencijalno, možeš gledati iz negativnog ugla. Znači, to su nekako teme kako ih gledamo i van Hrvatske i u drugim zemljama, ali ako pogledamo kratak osvrt kako to izgleda u Hrvatskoj, u tom istraživanju treba napomenuti da u biti ovoj analizi, istraživanju sudjeluju firme koji više manje su aktivne na ESG području, ne sudjeluju firme iz cijele Hrvatske koje u biti nemaju ESG na svojoj agendi, ali svake godine je više firmi uključeno i najviše su uključene velike firme i više manje top 5 firmi iz skoro svih industrija u Hrvatskoj, zato je ta studija za velike firme, mislim da i reprezentativna. Ako pogledamo, samo kratak osvrt, znači cijela analiza, cijela studija ima otprilike 40 pitanja, onda sudionici imamo različite deep dive intervjue da provjerimo njihov self-assessment, ali vidi se da u biti na primjeru, na svim područjima, na strategiji, na environment, na NSG, u biti Hrvatska napreduje. Imamo i više ove tamno ljubičaste boje, što znači da je taj skor, ocjena firmi između 4,5 do 5. 5 je najviša ocjena za pojedinačno područje, znači se povećava. Imamo taj zrelost raste kroz sva područja. Najviše naravno to u uključenosti ESG strategije u redovitu poslovnu strategiju, na upravljanje okolišem, stakeholder managementu, taj environmental impact je bio najveći pomak iz 19% šampiona, znači firmi koji su imale najveću ocjenu. Prošle godine, ove godine ih je bilo 34. Najviše još je za raditi na području governance-a i social impacta, DEI, well-being. Jak smo na prošlom pitanju na slajdu surveju pogledali da je najviše imaju firme izazova u implementaciji environment mjera. Ja bih rekao da možda je to jer treba hardverski ne implementira, treba stvarno promijeniti procese i proizvodnju i tak dalje. Ima utjecaj i na ugovore, ali je to nekako najjasnije, najlakše je to uobličiti, definirati, onda može traje duže da se implementira, ali još je ovaj SNG vide firme kao nešto prefluffy, ne vide direktni utjecaj na poslovanje, zato nije toliko izražen, ta zrelost nije toliko velika u samoj strategiji ili generalno u firmama. Iako, jak smo vidjeli opet, kak je Ivana lijepo predstavila, i taj dio, recimo, upravljanja zaposlenim stakeholderima, internim i vanskim, ima direktni utjecaj na poslovanje, na troškove. Vidimo, na retention zaposlenih, na primjer. Tako da, super u strategiji, super u upravljanju okolišem, još za raditi na području social and governance, ali i tu je napredak dosta velik. Ako pogledamo, nekako smo napravili 3 klastre ili podijelili sve firme koje ste u biti sudjelovale tu u šampione, atlete i oni koji su još imaju, nekako su na repu.
vidimo da u biti oni koji su šampioni, znači gornji kvartil firmi koji imaju na svim područjima koje ocjenjujemo imaju top score. Ne? Znači nekako holističku gledaju. Najbolji su u biti uzeli sve elemente ESG-a u upravljanje i jednako snažno ga integriraju, sagledaju i u strategiji i onda u sprovođenju. Oni negdje koji su na sredini po Gaussu, ako želite, imaju taj strateški dio, znači imaju definirane ciljeve, znaju kaj žele napraviti, ali nisu još tamo u implementaciji, znači rezultati još nisu tu i imaju recimo i prostora za poboljšanje, jak smo prije pričali na tom social i governance dijelu. A onda ima one koji su na repu gdje isto napreduje, znači broj onih koji su na repu u istraživanju je manji nego prošle godine, ali još ih ima, što će naravno uvijek biti, ali pozitivno je da ih ima manje i oni napreduju na svim elementima. A gledamo i šampione, recimo ove na lijevoj strani, bilo je zanimljivo da oni se već bave sa nekim detajliranjima, ne, na recimo i kak strenirat, kakav taj kurikulum, kako gradi to u redovite treninge, taj salary dispersity bio mi je zanimljiv, recimo, što isto da uzmu pod povećalo, znači kak to usaglasiti u firmi, znači neki fine tuning unutar ESG mjera što je super, ne samo ono big bucket mjere, one koje su očite, nego i one koje su možda krajne i nisu na njih zaboravili. Znači u studiji većina je velikih firmi, ali imali smo jedan dio analize koju smo zvali ESG Pulse, gdje su mogli u biti sudjelovati, mislim sve firme, ali i manje firme koji nemaju toliko razrađeno izvještavanje, jer taj glavni upitnik je 40 i nešto pitanja. Ovaj Pulse je bio samo top par pitanja gdje smo ih želi nekako izmjeriti taj puls i vidjeli smo da u biti manje ili srednje velike firme, znači to manje firme, ovaj SMEs, isto se poboljšavaju iz godine u godinu, znači je to opet na agendi, rade na tome, ali je veliki gap versus velikih firmi koji imaju infrastrukturu, ne, što je nekako rekao normalno, mogu si priuštiti da imaju timove, mogu dedicirati vrijeme, imaju specifične odjele, veći investicijski potencijal, ali i manje napreduje. Ne? To je za mene najveći u biti pozitivna informacija. Ako to promatramo kroz zadnje 3 godine, SMEs isto idu prema šampionima, isto kao velike firme. Hvala. Dobar dan svima, došli smo do posljednjeg i usudio bi se reći najzanimljivijeg dijela današnje konferencije s obzirom da imamo i natjecateljsku komponentu. Već je navedeno da su AmCham i Kearney ove godine proveli istraživanje na članicama AmChama u usvajanju ESG načela u njihovo poslovanje. Spomenuli smo da je ove godine sudjelovalo 59 kompanija, od čega 38 u samom ESG Champion dijelu, a 21 kompanija u dijelu ESG Pulse. Najboljih 7 za stolom broj 2 su pozvani na dodatne intervjue kako bi utvrdili top 3 i mislim da je jako bitno abecednim redoslijedom istaknuti njihova imena s obzirom da su od 59 kompanija među 7 najboljih. To su A1 Hrvatska, Applied Ceramics, Arena Hospitality Group, Atlantic Grupa, INA Industrija nafte, Končar i Takeda Pharmaceuticals. Jedan zasluženi aplauz. Hvala vam. Prigodnom plaketom nagradit ćemo 3 najbolje kompanije. Taj teški zadatak je imao Kearney, AmCham, s obzirom da se svi naši članovi nije sudjelovao u dijelu zbrajanja i odabira najbolje 3. Krenut ćemo od 3. mjesta. 3. mjesto osvaja Arena Hospitality Group. Priznanje će primiti gospođa Sanja Kalagac, direktorica za okoliš
društveno i korporativno upravljanje. Dolazimo do drugog mjesta. Drugo mjesto će osvojiti kompanija koja se prvi put natječe ove godine. Radi se o Končaru. Gospodin Viktor Lučić, direktor sektora za korporativne strategije i razvoj poslovanja, će primiti nagradu. Možete samo skinuti naljepnicu za fotografiju, sorry. Za sami kraj zadovoljstvo mi je proglasiti i pobjednika AmCham i Kearney ESG Championa za 2025. godinu. Radi se o Atlantic Grupi. Gospodin Zoran Stanković, potpredsjednik grupe za financije, nabavu i investicije, će primiti priznanje drugu godinu za redom. Čestitke. Pozvao bih naše spikere današnje konferencije i osvajače prva 3 mjesta da nam se pridruže za zajedničku fotografiju.